U 11. kolu Forske nogometne lige odigrano je 5 utakmica. Na nogometnom igralištu u gradu Hvaru susreli su se nogometni klub Levanda iz Velog Grablja i nogometni klub Varbonj iz Vrbanja. Prvih je pola sata utakmica protekla bez golova. Obje su momčadi imale nekoliko dobrih šansi za gol, kao Varbonj u 7. minuti, a Levanda u 18. Publika je uživala u pravom nogometu, zanimljivom dodavanju i obrani golmana. No ipak, u 35. minuti Levanda je povela s 1:0, a hvarska je publika gol odmah proglasila pravim eulogolom. Nakon prvog gola Levandu više niko nije mogao zaustaviti, pa je konačni rezultat utakmice završio sa 5:0 za domaćina. Evo gola, ajde. Evo gola. Ne mogu ja paliti. Evo kako nakon 11. kola izgleda Forska nogometna liga. Bilo je odlično. Daleko su bili ovi nadmoćni, ovi su naši spavali. Levanda je spavala u prvom poluvremenu. A onda posle prvog gola su se probudili. I sad bi oni još igrali polure. Jel' tako? A ovdje u ovoj našoj Forskoj ligi nema para? Ovo igraju za ljubav, ovo su momci koji su talentirani prirodno. To su momci sa sela, veliki radnici. Idu i u školu i rade u poljima. Što se tiče Grablja, tu je ovaj Zaninović Matko, 10. njihova je stvarno tehničar veliki i stvarno dobar igrač, međutim povredio se na zadnjoj utakmici, on sad momentalno ne igra, ali tu je vratio se Šime se vratio koji je ipak jedan od hvarskih sigurno najboljih igrača na otoku. Otok u Hvaru od Sučurja, naglašavam od Sučurja do Hvara, vrlo je bitna otočka nogometna liga, posebno podvukao konkretno na ovaj veliki balun, gdje se upravo nešto događa, jer znamo da je ovdje zimski period vrlo otužan, da nema nogometa, bilo bi još gore. A još će biti jako opasno sa Svirčem. Svirče je odlična momčad, evo pobjedila je Hvar. Nekad je, kad si prvi, svaka utakmica je neizvjesna, ne smijemo se opustiti, jel? Ali mislim da je sad ekipa jako igrana i Levanda uvijek igra bolje u drugom dijelu prvenstva i sad će to sve, mislim može se dogoditi neki poraz i kiks, ali mi kad gubimo i kad smo bili pred dnu ljestvice, uvijek smo bili skupa. Derbi kao derbi, bitno je ovo druženje, ne znam, komini, koja pivica i to je to. Levanda će uvijek biti takva, ne?